Mogu li zadarske morske orgulje, šibenske tvrđave ili buduće zagrebačke fontane biti zanimljive i bogatim turistima? Gradonačelnici Zadra, Šibenika i Zagreba smatraju da mogu ako se osmisli i objedini vrhunska prateća ponuda, pa su sva trojica podržala Pink Wing, projekt luksuzne karavane kroz Hrvatsku. Više Nikolina Radić-Ančić. Najbolje od svakog grada, vjetar u kosi i stotine konja pod haubama luksuznih automobila. Odmor je kakav si rijetki mogu priuštiti. A upravo takvu vožnju u lipnju će si u svojim automobilima priuštiti 150-torica domaćih i stranih poslovnih ljudi koji će sudjelovati u prvoj Pink Wing karavani kroz Hrvatsku. To su ljudi iz ozbiljnog svijeta biznisa i to su ljudi koji većinom više ne ljetuju, nažalost, u Hrvatskoj. Ajmo reći da su prerasli Hrvatsku. Za njih je osmišljeno međusobno druženje u paketu s vrhunskom gastronomijom i vrhunskom uslugom u okruženju prirodnih i kulturnih ljepota. Za vlasnike skupih limenih ljubimaca i dobre hrvatske ceste važan su faktor u cijeloj priči. Piše se poruka da grad Šibenik, uz naravno Zadar i Zagreb, pa ja bih rekao i Hrvatska, je interesantna turistička destinacija i za izbirljiviju klijentelu. Možemo taj turistički proizvod i zajednički nuditi, promovirati se zajednički i posebno je drago naravno što smo tu u tom projektu spojili i kontinentalnu Hrvatsku i Dalmaciju, odnosno Zadar, Šibenik i tako dalje. Karavana kreće iz Zagreba pa će se preko Senja, Zadra, Šibenika i Plitvica ponovno vratiti u Zagreb koji želi jačati svoju poziciju na turističkoj mapi Hrvatske. Kad se vrati to sve u Zagreb, onda ćemo organizirati jedan prekrasan koncert na fontanama. Tako da evo možete, neće vas ništa koštati. Luksuzna karavana u kojoj će brinuti čak 350 članova pratećeg osoblja iskorak je u takozvanu lifestyle ponudu. On sa sobom dovodi goste više platežne moći i ostvaruje veću potrošnju. I ono što je najvažnije, uz veću potrošnju imamo jako zadovoljne goste. A takvim gostima će najljepši pogled na Šibenik bolje sjesti uz luksuzni doručak na tvrđavi Barone.